da li će sudsko vijeće uvažiti zahtjev postupećeg tužioca? Pa meni kao branioću šta prosto je drugo nego da odgovorim na vaše pitanje, da ne očekuje da će biti bilo kakvih promjena u pogledu dosadašnjih mjera zabrane. Naime, ove mjere zabrane egzistiraju već godinu i pol dana i više. General se dosljedno držao navedenih mjera po našem mišljenju i u tom smislu mislim da se neće ništa. Vidimo se. Možete li samo, molim vas, kratko, ostalo je nejasno nešto u javnosti, dakle, da li ove mjere, dakle, pritvor uopšte je, događa se nakon ovog, ove Inckove odluke ili ne, da li one nikakve veze sa Inckovom odlukom, pošto je to ostalo nejasno, da li je ročište zapravo po ovim novim izmjenama krivičnog zakona? Ne, dakle, definitivno nije po izmjenama, ovo se radi o mjerama i redovnoj kontroli mjera zabrane koje su dvomjesečne. Ali ne može se odvojiti jedno od drugoga i to je ono što je izaziva konfuziju cijelom ovom podnesku i o tome ću govoriti danas u obraćanju. Znači, rečeno je da je zbog istupa gospodina vezano za Srebrenicu. Vezano za mjere zabrane kontaktiranja o činjenicama vezanim za njegov put. Hvala. Vezanim za njegov put. Hvala.